Pozdrav, ja sam novi inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo BMW serija 5, 530 dizel oznake iz 2015. godine sa pređenih 197.000 km. Vozilo nam dolazi sa 3.0 dizelskim motorom snage 190 kW. Vozilo je u odličnom stanju, ima par sitnih oštećenja manjih. Primjerice na aluminijskoj felgi prednjoj desnoj, ovako nešto. I ovdje nam se guli nešto malo lak. I sa stražnje strane na braniku ovako nešto i to je to. Vozilo dolazi u super opremi. Tu su nam stražni parkirni senzori. Aluminijski set felgi 18 cola Pirelli gume. Stražnje su lagano tonirana stakla. Napomenuo bih da imamo i krovni otvor. I sa prednje strane imamo prednja LED svjetla i prednje svjetlo za maglu i prednje parkirne senzore. Na prednjoj šajbi bih istaknuo kameru za line assist. Stražnja klupa u kožnoj izvedbi, maksimalno očuvana. I ovdje nam je središnji naslon za ruku sa dva cup holdera. Gepek, klasični kod petice. Prostran, dubok i ovdje nam je dijeljiva stražnja klupa. S prednje strane, isto tako kožnoj izvedbi sjedišta, elektronski su podesiva i još imamo i memoriju sicama. A na vozačnim vratima 4 elektronska podizača stakala i elektronsko podešavanje retrovizora. Ispred nas je multifunkcionalni kožni volan. Ovdje s lijeve strane imamo i regulaciju adaptivnog tempomata i isto tako line assist. Automatski je mjenjač, vozilo ćemo sad i upaliti. Auto je stvarno uredan, uredno održavan. Ovdje nam je navigacijski sustav upaljen veliki. Keyless je ključ, ključ slobodne ruke. Dvozonski automatski klima uređaj i ovdje imamo na vozačevom i suvozačevom sjedištu grijanje sjedala. Tempomat imamo s lijeve strane ovdje od volana, tako da vozilo je stvarno uredno. Provjerili smo ga sa dijagnostičkim uređajem, sve ok, nema nikakvih grešaka. I isto tako, nemamo nikakvih znakova upozorenja na instrument ploči. Ovdje, s gornje strane imamo, znači, otvaranje i zatvaranje krova elektronski, tako da super stvar. I vozilo stvarno dolazi u odličnoj opremi. Vozilo će biti dostupno danas na nevostre stranici. Za njega zatražite probnu vožnju gdje će biti prisutan nevo inspektor sa vama. Prođemo sve detaljno. Uz auto ide 6-mjesečno nevostre jamstvo i auto moguće financirati putem leasinga. Javite se za probnu vožnju pa se vidimo.